Ulazimo polako u vrijeme kada se na svim razinama društva čine lijepe stvari. Pred božićni i božićni dani nikoga ne ostavljaju ravnodušnima. Rekli bi i najtvrđa srca postaju topla, nekako mekana. Nešto po čemu se ekipa sporta nedjeljom razlikuje od drugih jesu dobra djela tijekom cijele godine. Kad je to naš inače modus vivendi, logično da i u ovo vrijeme znamo, kažimo tako, pogoditi žicu. Na našoj službenoj stranici sportnedeljom.hr često dobivamo vaše impresije, zamolbe, komentare. Tako je jedan posebno nazdirnuo, nogometne ekipe hrvatskog četvrtoligaša Slunja. Nakon toga krenula je akcija. Priču smo prezentirali velikom nogometnom zaljubljeniku iz Zarebačkih Sesveta, gospodinu Anti Žgeli, inače rodom iz Slunja. Čuvši vapaj nogometaša iz svog rodnog kraja, loptački fan ko pogođen munjom odluči u suradnji sa Sportom Nedjeljom pronaći sredstva i donirati kompletnu garnituru dresova, prijeko potrebni ovom zanimljivom nogometnom četvrtoligašu. Naravno da se naša kamera tamo našla. Na svečanosti uručenja dresova, tom prigodom Žgela je rekao: em sam iz Slunja, em sam rođen u Furjanu, em sam živio tamo, radio tamo i školu završio i igrao za taj klub. Drago mi je bilo da uručujem ovakav lijepi poklon našem nogometnom klubu Slunj i želim gospodinu Bastaji i svim suradnicima da klub vode, da i mi nismo zaboravili i da ćemo uvijek učiniti sve što možemo za ovaj mali grad i za ovaj mali klub. Iznenađeni, ushićeni domaćini sreću nisu krili. Predsjednik Slunja Ranko Bastaja zahvalio je na istinski pravom sportskom, kažemo tako, duplom pasu. Evo, ja sam i možda više nego vi dirnuti, jer ova gesta nakon toliko godina naš jedan sugrađanin da se sjeti našeg kluba, da nam pokloni ovakvu lijepu garnituru, da nam zaželi sreću u daljem radu, ja se iz srca vama zahvaljujem. Svi sretni, zadovoljni, odgledali smo dvoboj Slunja i Ilovca do kraja. Slun je istina izgubio 1-0, ali, zar sumnjate, fešta je nakon utakmice trajala dugo u noć. A mi, vjerujte, osjećaj sjaja, vrijeme darivanja, opraštanja, spajanja. Da je barem, kao s početka priče, na svim društvenim razinama ovako, kroz cijelu godinu. Sretno Slunju, a Sport Nedjeljom i Ante Žgela obećavaju, na ovome nećemo stati. Do sljedeće priče.